Na današnji dan prije 79 godina jedinice sovjetske armije iz nacističkog koncentracionog logora Auschwitz oslobodile su 7.500 logoraša. I to je bio povod da 2005. godine 27. januar bude proglašen Međunarodnim danom sjećanja na žrtve Holokausta. Nevino stradale od hladne ruke njemačkih nacista u periodu od 1941. do 1945. godine, odnosno tokom Drugog svjetskog rata. Koliko je svijet platio cijenu najvećeg zločina protiv čovječnosti u novijoj istoriji, pitaćemo naše goste. Sa nama je ovog jutra izvršni direktor za operacije Ernest Hercog Svjetskog jevrijskog kongresa. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. A u studiju je i profesor doktor Goran Latinović na Filozofskom fakultetu u Banja Luci. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. 4,8 miliona dokumentovanih, a 6 miliona procijenjenih žrtava Jevreja. Da li je to podatak kojeg se moramo podsjećati? Holokaust ili genocid nad Jevrejima u Drugom svjetskom ratu jedan je od najbrutalnijih zločina u ljudskoj istoriji. Jevreja je bilo oko 18 miliona u svijetu, u Evropi oko 9 miliona, a ubijeno je oko 6 miliona evropskih Jevreja, što znači praktično 1/3 cjelokupnog jevrejskog naroda je istrijebljena u Drugom svjetskom ratu, odnosno 2/3 evropskih Jevreja. Holokaust ima svoju ideološku pripremu. To je bio antisemitizam, što su Jevreji postajali emancipovaniji u evropskim društvima, odnosno što su se više asimilovali u zapadnoevropska, srednjoevropska društva. To su postojali uspješniji u nauci, u privredi, književnosti, umjetnosti itd. I to je počelo da rađa određenu netrpeljivost kod jednog dijela domaćeg stanovništva i tako se malo po malo rodila i potpuno uobličila ideologija, antisemitizam, dakle netrpeljivost prema Jevrejima koja je eksplodirala u svom najstrašnijem obliku za vrijeme Drugog svjetskog rata. Gotovo da nema države u Evropi za vrijeme Drugog svjetskog rata u kojoj Jevreji nisu stradali u tom periodu, dakle negdje od 1941. do 1945. godine. Kraljevina Jugoslavija jedna je od tih država, odnosno po procjenama u njoj je uoči Drugog svjetskog rata živjelo oko 82.000 Jevreja. Bilo je tu također i negdje oko 4.000 izbjeglica jevrejskih i Srednje Evrope. Procjenjuje se da je preko 80% njih stradalo tokom Drugog svjetskog rata, što znači da je svega nekih oko 15.000 Jevreja preživjelo Drugi svjetski rat na teritoriji Jugoslavije. 1947. godine bilo je svega 12.000 Jevreja u toj novoj Jugoslaviji. Nacistička Njemačka je uspostavila jedan novi poredak na teritoriji razbijene kraljevine Jugoslavije, okupirane i razbijene. Mi možemo posmatrati Holokaust u tim okupiranim zonama, odnosno onim zonama koje su pripale različitim državama koje su se proširile na teritoriju Kraljevine Jugoslavije i možemo uočiti određene specifičnosti. Ja ću pokušati vrlo kratko samo da ukažem na to da je recimo polovina svih jugoslovenskih Jevreja živjela na teritoriji koju je obuhvatila nezavisna država Hrvatska u aprilu 1941. godine, negdje oko 40.000 Jevreja. Oko 30.500 ih je ubijeno u NDH, oko 7.000 ih je iz NDH deportovano u logore smrti i tamo ubijeno. Specifičnost Holokausta u nezavisnoj državi Hrvatskoj je, osim što je on sprovođen zajedno sa genocidom nad Srbima koji je bio primarni zločin u NDH, i u tome što je nezavisna država Hrvatska sama sopstvenim snagama sprovela Holokaust, dakle u sopstvenim sistemima za uništenje, dakle u logorima za uništenje ljudi. Najveći broj Jevreja u NDH stradao je u sistemu logora Jasenovac, međutim oni su stradali također i u Đakovu, u Loborgradu, u Gornjoj rijeci kod Križevaca, Krušćici kod Travnika, na ostrvu Pagu, Slana i Metajna itd. Dakle, praktično čitava NDH bila je posuta stratištima kako Srba, tako i Jevreja. Kad je riječ o stradanju Jevreja na drugim teritorijama, samo kratko da ukažem na to da je u okupiranoj Srbiji genocid nad Jevrejima sprovođen tako što su okupacione trupe se prevashodno oslanjale na svoje kapacitete uz određenu podršku srpskih kvislinga na pojedinim područjima. Prvi logor za Jevreje bio je u Šapcu, također je postojao logor na, to su te topovske šupe na Autokomandi u Beogradu, kao i logor na Crvenom krstu u Nišu. Jevreji su streljani u Jajincima kod Beograda, na Zasavici kod Sremske Mitrovice, u Jabuci kod Pančeva. praktično cjelokupno muško i jevrejsko stanovništvo okupirano u Srbiji bilo je već negdje do jeseni 1941. godine ubijeno, a žene i djeca su smješteni u logor na Starom Sajmištu, odnosno logor Zemun. Nacisti su u proljeće 1942. godine poslali jednu iskusnu ekipu SS podoficira zajedno sa kamionom koji je bio gasna komora, to je ta zloglasna dušegupka, i oni su bukvalno ljude smještali u taj kamion iz Starog Sajmišta, sprovodili ih do Jajinca i tokom tog puta ih gušili. Tako da je već negdje u proljeće 1942. godine uglavnom ubijeno i gotovo cjelokupno jevrejsko stanovništvo u Srbiji, negdje od 17.800 Jevreja, oko 14.800 ih je ubijeno. Jevreji su stradali u mađarskoj okupacionoj zoni, uglavnom su živjeli u Bačkoj, Novi Sad, Sombor, Subotica. Zloglasna novosadska racija januara 1942. godine je samo jedan u nizu tih zločina. Oni su bili upućeni na prinudni rad u logor u Boru. Veoma mali broj Jevreja iz mađarske okupacione zone je preživio. Slična sudbina je zadesila Jevreje u bugarskoj okupacionoj zoni. Uglavnom su živjeli u Skoplju, Bitolju i Štipu. I nekako stiče se utisak da su imali nešto snošljiviji život pod italijanskom okupacijom, odnosno u onom području koje je anektirano Italiji, s tim da je italijanske vlasti su jedan dio Jevreja koji su bježali iz NDH vratili nazad, što je značilo praktično smrtnu presudu za one Jevreje koji su vraćeni u NDH. Oni koji su ostajali ili su se zatekli na italijanskom okupacionom području su imali snošljiviji život i dobar dio njih je uspio da preživi. Dakle, Holokaust na teritoriji okupirane i razbijene Kraljevine Jugoslavije praktično je odnio veliku većinu jevrejskog stanovništva. Onaj mali broj Jevreja koji je preživio, jedan dio je odselio u Izrael nakon Drugog svjetskog rata i mi možemo da pratimo i u drugim evropskim državama, dakle, vrlo sličnu situaciju. Radi se svakako o zločinu na koji se treba stalno prisjećati. Rijetko u istoriji evropskoj, a i uopšte svjetskoj je desio se takav zločin kao što se desio nad Jevrejima u Drugom svjetskom ratu. Kratko, samo pomenuli ste NDH. NDH je nastavio zločine, dakle, i nakon kapitulacije Hitlerove Njemačke. Šta nam to zapravo govori? Pa vidite, nacisti su na konferenciji u Vanzeju kod Berlina 20. januara 1942. godine donijeli odluku o potpunom uništenju Jevreja, odnosno kako su oni to zvali, konačnom rješenju jevrejskog pitanja. Na toj istoj konferenciji oni su zaključili da je jevrejski problem lako rješiv, odnosno da je praktično riješen na teritoriji Nezavisne države Hrvatske. To znači da je NDH bila vrlo prilježna u uništavanju Jevreja u sopstvenom sistemu. Dakle, uz nacističku Njemačku to je praktično jedina država u Evropi koja je sopstvenim snagama, u sopstvenoj organizaciji, u sopstvenoj režiji sprovela Holokaust. I sama ta činjenica da je već do januara 1942. u velikoj mjeri Holokaust bio sproveden govori o namjeri te države da riješi kako srpsko pitanje, jel, kao primarni osnovni zločin, tako i jevrejsko i romsko pitanje. Hvala, profesore. Gospodine Hercog, vi ste sinoć prisustvovali Akademiji upravo povodom Međunarodnog dana sjećanja na žrtve Holokausta. Koji su najsnažniji utisci sa sinoćnje Akademije? Pa ja sam zaista bio prijatno iznenađen sinoćnom Akademijom. Riječi koje mi padaju na pamet su dostojanstveno i puno pijeteta. Ako bi morao izabrati moment koji je bio zaista na mene ostavio najveći utisak, to je ta tradicija, čini mi se, koja je započeta, čini mi se, prošle godine, da se na Akademiji iščitavaju imena žrtava ponaosob, svih jevrijskih žrtava iz Banja Luke koji su stradali. Govorim opet o više od 80% jevrijskih građana Banja Luke koji su stradali za vrijeme Drugog svjetskog rata u zloglasnoj NDH. Sama činjenica da se izgovori ime i prezime svake te žrtve na neki način nama koji smo bili prisutni ostavlja trag o toj osobi. U tom trenutku kad se ta imena izgovaraju vi razmišljate o životima tih ljudi, ne samo njihovoj smrti koja je bila strašna, već i njihovim životinjama, nadama, nekakvim ambicijama koje su imali i razmišljate o tome šta je sve moglo biti da su ti ljudi ostali živi, što bi bilo sa njihovom djecom, njihovim unucima koji bi danas živjeli među nama, kako bi to sve izgledalo. Tako da ta tradicija koja je započeta, nadam se, će se i nastaviti, jer nisam vidio da se to često radi, definitivno ne u takvom broju, dakle da se od prvog do posljednjeg imena iščitavaju imena žrtava. Koja je po vama najsnažnija, tako reći, poruka možda koja je sinoć odaslata sa Akademije iz Jevrijskog centra u Banja Luci? Glavna poruka je da to što se dogodilo 40. godina 20. veka ne smemo zaboraviti. Pogotovo sada kada i posljednji preživjele žrtve Holokausta polako odlaze i kada njihova generacija nestaje, jako je bitno da sjećanje na Holokaust i na to što se dogodilo ostaje među nama. Zbog novih generacija koje neće imati priliku čuti iz usta preživjelih svedočanstva i svedočenja. Naravno, postoje snimke, ali nije to isto. Što vrijeme više bude prolazilo, naravno da će sjećanje na taj događaj na neki način bljediti i ono će postati dio jedne, što ja kažem, davne povijesti. Ono što je bitno je da se to zapamti kako se ne bi nikada ponovilo. I to je ona glavna poruka koja treba ostati budućim generacijama prije svega. Upravo kada je riječ o toj istorijskoj pozadini, nacisti su pokušavali prekrojiti istoriju, pa su tako upravo ove zločine pokušali predstaviti kao opravdano sredstvo. Kako to zapravo komentarišete danas posle toliko godina? Da, to se mogli očekivati. Dakle, ako gledate kroz istoriju, ne samo istoriju Holokausta, nego i drugih velikih zločina, uvijek onaj koji počini takav zločin ima potrebu da ga predstavi kao nešto drugo, da ga umanji ili da ga potpunosti negira. Dakle, to nije kao takvo ništa novo. Nažalost, mi smo svjedoci danas kada je Njemačka, nakon svega što se dogodilo možda u Evropi, perjanica i među prvim zemljama koja propagira istinu o Holokaustu u današnje vrijeme, svjedočimo da u drugim zemljama se pojavljuju fenomeni revizije, ali govorimo o onoj negativnoj reviziji istorije gdje se opet umanjuju zločine koji su dogodili tokom Drugog svjetskog rata, tokom Holokausta. Jer ne zaboravimo, Njemačka, kao što je profesor rekao, je inicijator Holokausta. Njemačka je vodila dva rata, jedan vojno-strateški, kako bi proširila svoj uticaj i teritorij, ali postoji onaj drugi rat koji je bio rat protiv Jevreja prije svega. Uništenje evropskih Jevreja. U njemu nisu učestvovali samo Njemci, već je bilo pripadnika pa skoro svih evropskih nacija koje su u tome učestvovale i tu postoji taj motiv za revizijom istorije koju u principu trebamo zaista stati na tome na put, jer negiranje Holokausta, umanjenje Holokausta ili bilo kojeg drugog zločina je nešto što je jako opasno i može se ponoviti. To je ono što je najstrašnije. Profesore, koliko je onda važno da njegujemo kulturu sjećanja? Apsolutno. Naprosto, kao što je gospodin Hercog rekao, suština našeg pamćenja svih zločina, našeg istraživanja, bavljenja time je da se nikada takvi zločini više ne ponove. Dakle, i kroz obrazovni sistem i u naučnim institucijama radi se naprosto na tome da se što je moguće više istraži i javnosti predoče činjenice o događaju koji ne bi trebalo nikada više u ljudskoj istoriji da se ponove. Prema nekim mišljenjima, srpski narod je uvijek bio na meti stranaca. Zato ovim putem koju biste vi poruku poslali mlađim generacijama kada je riječ o istoriji srpskog naroda? Pa znate šta, danas je, dakle, osim što je Međunarodni dan sjećanja na Holokaust i Savindan, kao što je rečeno na početku 1945. godine, pobjedonosna ruska armija, Crvena armija, oslobodila je jedan od najstrašnijih logora za uništenje ljudi na današnji dan, Auschwitz. I možda je to najbolja poruka, dakle, da se naša civilizacija i uopšte naše društvo, naša kultura temelji na snažnoj tradiciji antifašizma, na slobodarskoj tradiciji, na tradiciji koja će u svojoj osnovi imati istinu i pravdu. Srpski narod ima mnogo razloga da bude ponosan. Evo primjera radi, 1888. godine Ustavu Srbije Jevreji su izjednačeni u pravima sa Srbima. I od tada govorimo o Srbima Mojsijeve vjere. Dakle, Srbi su tada bili jedan od rijetkih evropskih naroda koji je omogućio Jevrejima puno pravo građanstva. Sve to govori zaista o jednoj sjajnoj tradiciji koju srpski narod ima i koju treba njegovati bez obzira na razne pokušaje istorijskog revizionizma, negiranja genocida nad Srbima, negiranja holokausta. Mi treba da se sjećamo i kada malo razmislite zaista i pogledate tu istoriju i srpskog i jevrijskog naroda, pogotovo tokom 20. vijeka, vidjet ćete dosta toga zajedničko. Kao što je antisemitizam doveo do holokausta, tako je i srbofobija dovela do genocida nad Srbima u NDH, kao što danas Izrael brani jevrijski narod od nekog mogućeg novog velikog zločina, tako i Republika Srpska brana da se nikada više srpskom narodu ne desi ono što mu se desilo u Drugom svjetskom ratu. I gdje je danas Republika Srpska? Da li je izložena nekim novim udarima? Pa vrijeme iskušenja očigledno nije prestalo. Mi smo Republiku Srpsku proglasili, stvorili prije početka građanskog rata, odbranili smo je tokom rata oružjem, a poslije rata očigledno da još uvijek traje ta odbrana Republike Srpske političkim sredstvima i ja naravno vjerujem da će srpski narod i Republika Srpska opstati na ovom vjekovnom našem tlu i da ne postoji nikakva sila ni u okruženju, niti negdje iz daleka koja može da porazi srpski narod i da ga dovede do ponovo nekog velikog stradanja kao od 1941. do 1945. I zato ovim putem poruka mlađim generacijama kada je riječ o istoriji srpskog naroda je? Učite istoriju Srba i nemojte podlijegati nekim pokušajima da vam neko nametne za istinu ono što nije istina. Hvala. I za vas kratko, važnost kulture i sjećanja. Evo vi ste, kad moramo tako reći, prvi predstavnik u jugoistočnoj Evropi. Kako vi pokušavate održati tu kulturu sjećanja? Koja je vaša poruka evo, svim našim gledalcima? Kultura sjećanja je jako važna. Mislim da smo već to i zaključili u ovom današnjem razgovoru. Prije svega kako bi se spriječilo da se nešto kao što se dogodilo tokom Drugog svjetskog rata, znači genocidi nad jevrijskim, srpskim, romskim narodom na ovim našim prostorima, da se ne ponove nikada i nigdje u svijetu. Dakle, to je ona osnovna poruka i važnost kulture sjećanja. Dakle, edukacija o holokaustu koja se i provodi kroz škole u većini država na svijetu danas nije toliko tu kako bi spriječila antisemitizam. Nažalost, antisemitizam i dalje postoji u svijetu i edukacija o holokaustu nije dovoljna da bi zaustavila i na neki način zatrla to sjeme mržnje. Međutim, je bitna kako bi se spriječili budući genocidi. Vidjet ćete da u zemljama gdje se uči o holokaustu, tamo se takve stvari ne događaju. Problem je u onim zemljama gdje edukacija nije određena kako treba i onda tu dolazi do novog vala mržnje i netrpeljivosti. Nemojmo zaboraviti, to je možda isto jedna jako bitna poruka, sve počinje od riječi. Uvijek je na početku riječ. I ta riječ vodi do dehumanizacije određene grupe ljudi, kao što je to bilo i za vrijeme Hitlera. 30. godina nije se genocid dogodio sam od sebe, od juče do danas. Dakle, postalo je jedan period dehumanizacije Jevreja u Europi kako bi ljudi postali indiferentni kada se dogodi nasilje. Hvala vam puno što ste bili naši gosti ovog jutra. Hvala vam.